Sve je počelo prošle godine. Internet je brujao vijestima kako se pojavio jedan virus koji se širi cijelim svijetom. Polako su prolazili dani i sve više ljudi je oboljevalo od tog virusa. Polako su dolazile i mjere predostrožnosti koje smo svi morali poštovati, a te mjere su bile da nosimo zaštitne maske. Škole su bile zatvorene i pohađali smo ih online nastavom koja je za mene bila jedan potpuno novi svijet. Sve više novih stvari se mijenjalo, a na mene je ova situacija ostavljala sve veći utjecaj. Ovaj virus je za mene jedna velika borba koju želim pobijediti, ali sama to ne mogu učiniti. Nadam se da mi nećemo puknuti.